mislim da neće u Domovinskog pokreta, kod nas će kolega Mlinarić i ja ćemo postaviti pitanja. Što se tiče Domovinskog pokreta, nakon ovog ljeta mi smo fokusirani na dnevni red Sabora i ima jako puno posla. Istaknuo bih par stvari. Dakle, prvo, ova situacija sa pandemijom. Nama se javljaju građani, evo, preko ljeta sam se vidio sa jako puno ljudi, zabrinuti su zbog ovih mjera i kako oni vide prisiljavanje djelatnike u zdravstvu, u drugim službama, da se cijepe uvođenjem COVID potvrde. Izraelski ministar zdravstva je to potvrdio, zapravo priznao da radi se o obliku prisile. Prema tome, zanimat će nas kako vlada gleda na to, jer ovo dijeljenje građana u dvije skupine nije dobro. Čini mi se da zemlje koje su imale visoku razinu procijepljenosti imaju i dalje velikih problema. Spomenuo sam Izrael, ali imaju i drugi. Prema tome, ta tema je ljudima na umu. Znamo da su već velike žrtve te cijele situacije djeca. I vidimo što su događali u pojedinim školama. Prema tome, mi ćemo i dalje dizati glas za temeljna prava i slobode naših ljudi. Isto